Od srca pozdrav članovima kanala i svim ostalim gledateljima ovoga kanala Kripto teme kriptovalute. Prvih par sati ovaj video biti će dostupan uh, samo članovima kanala u sučelju za članove, a onda ga prebacujemo na public opciju da ga mogu vidjeti svi. Zašto? Zato jer od svih ovih vijesti koje sam spremio ovdje u ovim najnovim kripto vijestima ima nekih jako zanimljivih, ima jedna jako zanimljiva, možda bi cijena u par sati ove kriptovalute mogla ići uh, to the moon i zato želim dati pre prednost članovima kanala da oni eto prvi vide tu informaciju. Međutim, prije svega toga vratit ćemo se na Bitcoin. Bitcoin je malo skočio u zadnje 24 sata. Bitcoin je lijepo reagirao i želim vam samo prvo reći razlog. Koji je taj razlog? Zašto je Bitcoin skočio za ovih par stotina dolara danas i zašto je ostao gore? Koja je to doza optimizma koja je sad opet zavladala. Ova vijest dolazi iz Brazila. Predsjednik Brazila je potpisao napokon službeno odluku u kojoj Brazil prihvaća Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Velika, velika vijest ljudi. Ovako, probajte ovo testirati. Otiđite i vi na Google pa upišite Bitcoin is dead. Stisnite search i vidjet ćete. Šokirat će vas koliko je u svijetu ovih dana Napisano članaka Bitcoin je mrtav. Koliko je napisano negativnih vijesti o Bitcoinu, o kriptovalutama, to je strašno, to je nevjerojatno. Radili su analize, radili su mjerenja negativna vijest uvijek se više otvara nego pozitivna vijest, negativna vijest o kriptovalutama svako će je otvoriti i mediji to znaju i svake godine kad je Bitcoin bio na nekom svom dnu, kad je do, dotaknuo taj bottom, jednostavno članci sa negativom su bili najviše izraženi. Novinari moraju zaraditi svoju plaću, novinari su plaćeni da pišu i novinari će pisati naravno ono što će se klikat, što će se otvarati, proglasit će jednu veliku katastrofu i to je ok, to je razumljivo, sve pet. Međutim, Kripto banke će propadati, kripto će propadati, kripto kompanije će propadati, kripto biznisi će propadati, kao i u svemu svijetu što razno razne kompanije propadaju, međutim Bitcoin ne može propasti, kripto ne može propasti, to je nešto što se ne može zaustaviti. I što se mene osobno tiče, već mjesecima ponavljam tu na kanalu, neka sve pada još, ako treba. Neka potone još pet kompanija, nema veze. Neka potonu, ako treba. Neka se tržište još uzdrma. Može. Neka Bitcoin padne na 12.000 dolara. Može. Ja ću tada kupovat. Svi ti novinari kad za godinu dana, dvije godine, budu pumpali vijesti, euforiju, Bitcoin je probio nemam pojma koju razinu, kada opet budu morali pisati da zarade svoju plaću, jer ne mogu dobiti plaću ako se njihovi članci ne otvaraju, mi ćemo tada prodavati, uzimati lijepe profite puta četiri, puta pet, Itd. I tako dalje. I onaj ko shvati na vrijeme kako ovaj svijet funkcionira, bit će mu, bit će mu puno lakše. Uglavnom, Bitcoin is dead, prošli smo Brazil, idemo dalje, uh, idemo trend of FTX mjenjašnice. Sam Bankman je jučer je procurio njegov audio intervju u kojem on kaže da je donirao obe obe stranke, znači i jedne i druge u Americi, to je do sad bio podatak koji nitko živ nije znao i sad su svi šokirani, on je očito podmazao jedne i druge političare, tako da ovo će se još raspetljavati, strah me i pomisliti što tu još može isplivati, samo me čudi zašto taj tip još uvijek nije u zatvoru. Uglavnom, gdje idemo dalje? Metamask, Metamask ima veliku aferu, aferu, Malo su uzdrmani uh, jer potpisali su neku uredbu po kojom će uh, ako sam ja dobro shvatio pratiti sve svoje korisnike. Pazite, vi ako imate Metamask, oni će sada kako stvari stoje o vama znat sve živo, što klikate, što otvarate, što kupujete, što prodajete, koje stranice posjećujete, gdje se krećete, sve živo će znati o vama. Jednostavno sve više ljudi sada počelo prebacivati svoje kriptovalute na Trust Wallet, na Ledger, čak na neku kriptomjenjašnicu ili tako dalje. Uglavnom malo je poljuljano povjerenje u Metamask vidjet ćemo što će ovdje biti, u svakom slučaju još su sve svježe vijesti, pa pratimo, nećemo sada uh, brzati, trčati pred rudo i tako dalje. Što još ovdje imamo, uh, što još imamo, gradonačelnik Majamija, o ovome sam pričao na, na, na svom TikTok kanalu danas. Ljudi, pratite li TikTok kriptoteme? Zapratite me na na TikToku e, kroz po mojoj procjeni kroz 4-5 dana ću na TikToku e, prestići broj e, broj followera tamo e, znači tamo u dva mjeseca ću napraviti veći rezultat nego ovdje na youtube u dvije dvije nešto godine tako da TikTok je čudo ako imate TikTok svakako zapratite kripto teme gradonačelnik Majamija je rekao da i dalje prima svoju plaću u Bitcoinu i kaže ne samo to kaže jučer sam kupio još Bitcoina. Ovo je super trenutak za investiranje u Bitcoin i on je još kupio uh, Bitcoina. Idemo dalje velika vijeza za kripto svijet naravno Fidelity uh, Fidelity gigant financijski gigant. Oni će sada omogu omogućiti velikim kompanijama ulazak u kripto kupovinu Bitcoina. Ovo je velika stvar jer recimo vi imate kompaniju, vi ste vlasnik sad kompanije karikiram sad nebitno, Adidas, Nike, neka velika kompanija. I vi ste odlučili kupiti Bitcoina za 500 milijuna dolara. Nije to ljudi kao otići na kriptomat, napraviti nalog, tamo kliknuti, staviti karticu i kupiti. Postoji puno tih regulatornih stvari koje se trebaju zadovoljiti, e, puno toga knjigovođe moraju rješavati, puno propisa, puno papira, puno toga dok dođe do tog trenutka kad netko tamo klikne Tipku I kupi za 500 milijuna dolara Bitcoine. i sada će Fidelity taj know-how omogućiti svim velikim, uh, svim velikim kompanijama. Prije sam spomenuo, prije sam spomenuo uh, kriptomat, želim vam samo pokazati da i tu imate u toku da vidite na čemu smo. 740 eura se već skupilo u potu. 30 dana je ostalo. Naš cilj je da to bude 10.000 eura, vidjet ćemo, vidjet ćemo da li ćemo doći do tog cilja. Uglavnom zasad je 740 eura i sve što se skupi, jedan od vas će osvojiti cijelu ovu nagradu. E, Participirati možete tako da napravite nalog na minjačnici kriptomat kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura i dobit ćete 20 eura bonus svi ne morate kupovati čak ni Cardano, Bitcoin, Ethereum ili nešto možete kupiti stablecoin pa da ste sigurni da nećete izgubiti ništa. Kupite neku kriptovalutu vrijednosti 100 eura dobijete 20 eura bonus i svaki put kad netko to napravi kriptomat stavlja još 10 eura u ovaj pot i onda će neko na u velikom izvlačenju dobiti ovu nagradu. Trenutno 740 eura što znači 74 osobe su trenutno u potu. E, idemo dalje e, malo ćemo doći do vatranih tokena. Zašto vatreni token što sam vam htio reći vezano za vatreni token izašao sam dio, nisam puno prodao, ali dio sam izašao i kupio sam za 4000 dolara Meta Hero. Tako da znate, moj target, moj cilj koji sam lovio uh, prošli mjesec bio da imam 1 milion Meta Hero tokena, sada imam 2 miliona. 2 miliona MetaHero tokena imam, rekao je Čika jučer sa Crypto Insidera jednu jako zanimljivu rečenicu kad je MetaHero u pitanju u sinoćnjem live -u, nadam se da ste gledali, rasturio je, rekao je vezano za MetaHero, kaže, ljudi, neki su kupovali kardano po par centi, ista stvar je sa MetaHero, za dvije godine kad ga svi budu kupovali, vi ćete ga prodavat'. Tako da s tom mišljenju sam se vodio i pojačao sam uloge. Trenutno e, 2 milijuna 2 komada. Imam ono što vam želim sada pokazati vezano za vatreni token par jako, par jako zanimljivih, par jako zanimljivih stvari. By the way, vatreni token izgleda jako, izgleda jako dobro, mogu vam reći, ovaj, zadnja, zadnja dva dana, pokazatelji koje ja osobno čak nisam, nisam očekivao. Mislio sam ja da će biti jedan veliki egzodus, jedna velika prodaja. Mislio sam da će ljudi, da će ljudi se doslovno rješavati svega, misleći da je to to, da su napravili x2, x3, x2, x3 i da je, i da je to to, da je priča završena. Međutim, međutim ljudi nema prodaja nema prodaja i to je ono što me veseli, da su svi ljudi koji su investirali u ovaj projekt očito vjeruju, očito vjeruju da ova priča mora još više zaživiti, još jače zaživiti i da je ovo sami početak. Ovaj, pogledajte vi ovo, kako, kako ova priča dobro izgleda. Znači, mi smo sad ovdje na 0.86, znači ovdje od 20. I recimo 27. .11. do danas, znači danas je 30. i već 3 dana, cijena je stabilna, ispod ove razine ljudi ne žele ići, nema prodaje, nema rasprodaje, Doslovno, ovi ljudi vjeruju, možda čeka se četvrtak, čeka se utakmica, ovi ljudi vjeruju da je možda ovo pravi trenutak za kupovinu, mnogi su kupovali po ovim razinama i vjeruju da ovaj token može nakon sutrašnje utakmice, možda prije utakmice, za vrijeme utakmice, doživiti opet to probijanje 1 dolar, a možda čak i nastaviti više ako uđe još malo jačih ulagača unutra, jer još ih nema. Ono što je interesantno ovdje kod ovog projekta je kad gledamo na, na, poligon skenu, kad gledamo na poligon skenu, nema puno, nema puno isplata, ne povlače ljudi, ne povlače ljudi sredstva na eksterne novčanike. Evo ovdje imamo možda, evo samo četiri čovjeka su povukli, na svoj, na svoj volet sredstva, znači sve drže, sve drže na mjenjačnici, a ovaj ovdje podatak i dalje je zanimljiv, nije se pojavio niti jedan veliki kit, nema tu velikih promjena, svi ovi ljudi ovdje recimo, evo ovaj na broj 16 recimo, kad kliknemo, ovaj što ima 31.000, uh, kad kliknemo na njega, Ovdje vidimo da je on to prije 244 dana i 7 sati, da je, da je znači 22.200 i od 9.000. Znači prije 244 dana ovaj je kupio ove tokene po 1 dolar i njemu se ne isplati. On ne može sad prodavati po ovim cijenama od 70-85 centi da ne bude u minusu. I sve do 1 dolar oni neće prodavati, to je moja procjena, ne, ne žele prodavati da budu u minusu. Čak i ako krenu vaditi ovdje neke profite na 1.10, 1.20, jednostavno nije ni to toliko opasno da ruši cijenu ovom projektu. Tako da, za sada izgleda dobro. Moje čvrsto vjerovanje nije financijski savjet, nije kripto savjet i molim vas to tako shvatite, jer ništa na ovom kanalu nije financijski savjet. Vi morate za sebe napraviti vaše vlastito istraživanje prije bilo kojeg ulaganja u bilo koji projekt. Moje osobno mišljenje je da će ovaj projekt ispričati jednu lijepu, lijepu priču za sve nas koji smo ga na vrijeme od za sve nas koji smo na vrijeme ušli, za sve nas koji i sada ulazimo u ovaj u ovaj projekt. Ja osobno vjerujem nekako da bi se možda mogao dogoditi još neki spike da bi cijena mogla pasti još dolje na 70 na 70 centi, 70 75 ovdje. E, možda ću ga sačekati tu da ga još kupim ako bude padalo, a ako ne bude, jednostavno ovo što imam unutra ću zadržati još neko vrijeme i sigurno neću prodavati jer sam ovaj jer sam već izvukao jedan dio, ovo ću sada zadržati. Ono što želim reći što vas zanima, koji je to projekt koji, je to projekt koji sam čuvao u ovom videu za vas za članove, odmah ću vam reći, prije toga ću vam samo reći Nexo, Nexo je dobio dozvolu za poslovanje u Italiji, Nexo koji je sad na udaru, Nexo za koji mnogi vjeruju da je sljedeći koji će biti ugrožen, jer kažu da je nemoguće, nevjerojatno da neko može davati u bear marketu 10% godišnje ljudima na stable coin, tako da Nexo je na udaru, vidjet ćemo, međutim, eto, šire se, rade ekspanziju i tako dalje. Jedna jako zanimljiva vijest mi je danas rekao, a, moj prijatelj, kaže vezano za vijesti koje su izašle za Coinbase. Coinbase se širi u Europu. Svi svjetski kripto mediji pišu o tome Coinbase ulazi u Europu, Coinbase širi poslovanje u Europi i tako dalje. Znate što se dogodilo? Coinbase je zaposlio troje ljudi u Europi. Kako stvari stoje, zaposlili su troje ljudi i prezentirali su priču kao neko kao neko veliko širenje. Vd f. Ovako. Idemo dalje. Idemo dalje, e, vatrani ću vam još samo reći da bi bili vi u toku sa svime, e, zapratite e, vatrani toke na Twitteru, zapratite ih ljudi na Twitteru da nekad i ne čekate što ću vam ja to reći i tako dalje, e, jednostavno bilo bi, bilo bi dobro da ih zapratite na Twitteru, puno vijesti objavljuju tamo, puno novosti, puno svega. Zašto ne? Zašto uvijek čekati da ja objavim neki video? Zapratite vi Vatrane na Twitteru, Vatrani, crtica, token. A mi se bacamo na projekt zbog kojeg ste možda i otvorili ovaj video. Samo da tu upišemo, samo da tu upišemo da ga, da ga otvori. Zašto je ovaj projekt eksplodirao, ljudi moji? Što se to dogodilo? Što se to dogodilo? Zašto je Uniswap... Zašto je Uniswap napravio ovo u 24 sata, Uniswap koji izgleda ovako, Uniswap koji izgleda da se ledi krv žilama svakome koji je kupovao na 36 dolara pod FOMO, fearing of missing out, misleći da će ići to the moon, misleći da će se obogatiti, taj neko koji je kupovao po 30 i nešto dolara sada je deseterostruko dolje, cijena je 5.71 u ovom trenutku, osobno mislim da je ovo wow cijena, zato jer vijest koju imamo je vijest koja je doslovno wow iz vedra neba, bez puno najava, bez puno pompe, bez puno priče tjednima, mjesecima unaprijed, iz vedra neba svi mediji već satima prenose da je Uniswap odlučio odgovoriti konkurenciji i da su omogućili da rade ozbiljno na tome da svi korisnici Uniswapa od sada mogu tradati sa NFT-evima na Uniswapu i ovo je velika vijest za budućnost NFT-evi su se ispuhali 90% cijela ta priča oko NFT-a, međutim ta priča nije završena, ta priča je tek u svojim početcima i velike velike stvari će još ispričati i NFT-evi i Uniswap i onda se vraćamo na to da li je ovo trenutak kada mi koji, koji smo ovdje na kanalu volimo uzeti puta dva u nekom razdoblju od mjesec dana, dva mjeseca nemam pojma koliko da li je ovo trenutak koji smo čekali Znači, sredinom godine, 8-9 dolara je cijena bila, pa je onda bio tu na 7,80. Sada je na svom, možda i najvećem dnu ove godine skoro, znači ovo je sad neka cijena od 5,70 dolara. Da li je ovo trenutak zakupiti Uniswap, zakupiti UNI? To ćete morati sami procijeniti. Ja osobno ću malo kupiti, ja osobno ću nešto sitno investirati. Market cap je dosta velik, 4 milijarde i 348 milijona dolara zaista je veliki market cap. Na 17. mjestu je na 17. mjestu po koji market capu je je Uniswap trenutno Solana, Solana je u malo uzdrmana i tako Mo, dalje možda bi on tu čak mogao prestići Solanu pa bi ovdje mogao prestići i tron zato jer je sad jedna ljepa euforija će krenuti oko Uniswapa onda kad krenu vijesti Uniswap prestigao Solanu opala imamo vijest Uniswap prestigao tron Uniswap se približio Shiba Inu, bla, bla, bla i tako dalje, moglo bi opet se dogoditi da se kreira, kako ja volim reći ovdje na kanalu, ona lavina, ona kugla koju kad bacite sa planine, kako se kotrlja sve više, ona se jednostavno povećava, povećava, povećava i tako dalje. Da li će Uniswap biti ta kugla koja će se povećavati kako vrijeme ide, zaista ne znam osobno, nije financijski savjet, nije kripto savjet, molim vas da sve to tako shvatite. Osobno vjerujem da ću i na ovom projektu uzeti 70-80%, to je nešto što hvatam, to su projekti kakve volim ući bez da ono čekam e, satima kad će, kad, će, kad će eksplodirati jednostavno da ja zaradim. Ne, u ovakve projekte uđem, postavim si sell order, postavim da se sam proda kad bude 50-60% ili koliko ja mislim da će uspjeti, pustim ga 10 dana, 15 dana, 3 mjeseca ako treba. 3 mjeseca i onda nakon mjesec, dva, tri dana pogledam opala, prošlo, zaradio sam lovu, odlično, onda taj profit prebacim, prebacim si u Bitcoin i opet tražim neki sljedeći idući projekt u koji ću opet napraviti istu, istu stvar. Ta, to, je neka, to je neka od mojih tehnika, nije, nije obavezajuća, nije nešto što vi, morate, što vi morate raditi. Što sam vam još htio reći vezano za, za sad tu priču oko Nexo sada, opet nastaje panika ljuta i tako dalje. Ljudi, zaista, zaista ne znam koliko investirate u kriptovalute, ne znam što radite, ne znam kako tradate, što kupujete, što prodajete, s čim radite na dnevnoj razini, s čim na tjednoj, ali... Svakako bi bilo dobro da ono što držite dugoročno, ono što mislite držati godinu, dvije dana, pet, nema smisla da vam stoji na nekoj menjašnici, nema smisla da vam stoji bilo gdje. Vidjeli ste što se dogodilo sa FTX-om, vidjeli ste što se dogodilo sa mnogim drugim platformama, zato svako, svakome, svakome doslovno topla preporuka da se nabavi najsigurniji novčanik na svijetu koji postoji, Ledger, jednostavno, nemojte guglati, nemojte pretraživati, nemojte kliknuti na neku krivu stranicu, nemojte nikad nikome dati uh, svoje tajne riječi, uvijek idete isključivo na službenu stranicu. Ja ću vam staviti dolje u opisu ovog videa link ako vas zanima kupovina Ledgera direktno vodi na njihov službeni shop i tamo možete pogledati koje su opcije, što se sve prodaje, kakav vas leđer zanima, koje su mogućnosti i tako dalje. Trenutno najsigurniji novčanik na svijetu koji postoji, tako da svakako razmislite i o leđeru. I naravno, ako ste član kanala, želim vam se zahvaliti od srca na podršci koju mi pružate, a ako niste član, Možete se učlaniti u kanal ljudi, hvala vam najljepša na podršci, a ja ću se truditi za vas stvarati još više sadržaja i nadam se kad god budem imao neku onako top hot vijest, uvijek ću pustiti nekoliko sati ranije da upravo vi vidite takvu vijest, a da bi je vi vidjeli i tada isti tren morate, nakon što se pretplatite ili učlanite, imate dolje onu jednu malo, malo obavest, ono zvonce, morate uključiti to zvonce tako da vam na vaš mobitel YouTube uvijek izbaci obavijest i mali notification na kojem piše Kripto teme je upravo iskopao novi projekt na kojem ćemo svi zaraditi lijepe novce. Kako zvuči clickbait? Nećemo se baviti clickbaitom, pogledajte još videa ovdje na kanalu, želim vam ugodan ostatak dana, večer, jutra, kad god da gledate, a mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!